Zelena energija i tehnologija za Europu, održivi ekonomski rast za Livnu i Županiju 10, projekt je koji je ovu županiju još jednom pozicionirao kao poželjno mjesto za investicije u obnovljive izvore energije. Istaknuto je kako zelena energija i javno-privatna partnerstva imaju ključnu ulogu u održivom gospodarskom rastu. Herceg-Bosanska županija lagano, ali sigurno zauzima svoje mjesto pod suncem kad se u pitanju iskorištenje bogatstva obnovljivih izvora energije. Meni je drago da smo prepoznati i u svjetskim korporacijama i firmama i dobra je stvar da naši domaći ljudi, ljudi iz ovih područja su napravili te kontakte. Ugovor o formiranju novog zajedničkog poduzeća Get Holding, županijska vlada i gospodarsko društvo Zero Emission AG potpisali su prije 8 mjeseci, a grupa Aspiravi iz Belgije uložila značajna sredstva. Ova firma je već preko firme Imres uložila u županiju 2 milijuna eura i također prije 10 dana odobrila 8,5 milijuna eura za firmu Get Holding koja je na prostoru naše županije. To ja sam pokazala da su to jake firme i da ćemo imati onaj profit od toga kao županija, budući da smo 10% dioničari u Get Holdingu. Kilovat sati zelene energije iz vjetroelektrana Mesihovina i Jelovača već su u sustavu distribucije, dok treću i Vovik u Livnu užurbano grade Kinezi. Uskoro bi im se mogle pridružiti još dvije. Mi počinjemo u biti sa ispitivanjem vjetropotencijala na dvije lokacije. Jedna je na području Vagnja, druga je na području Krugagora. I pošto mi znamo kakav je vjetropotencijal na Kamješnici, planiramo dalje istraživanje Vagnju prema Grahovu. Naravno i u Grahovi smo zainteresirani i ostalim općinama u našoj županiji. Da se trenutno nalazimo u ranoj fazi razvoja, da imamo na umu jačinu od 200 megawatt časova. One bi bile povezane za mrežu, a vidjet ćemo još kako će se razvijati stvari na tržištu. I dok čekamo da Bosna i Hercegovina postane punopravna članica Europske unije, možemo reći da je snaga vjetra dovela Europu u županiju 10. Investitori kažu kako im je jedan od ciljeva podržati kako županiju, tako i Bosnu i Hercegovinu na njenom putu da postane važan strateški partner i poželjno mjesto za investicije.